Da, glasanje u ovim trenucima završeno, a prvi rezultati bi trebali biti poznati u 20 sati. Kada je riječ o izbornom danu, zabilježeno je nekoliko incidenata, kršenja izborne šutnje, pa čak i pokušaj kupovine glasova. Međutim, i pored svega toga, ocjena je da je izborni dan u Republici Hrvatskoj protekao poprilično mirno. Više o izbornom danu u prilogu koji slijedi. U 19 sati zatvorena su birališta širom Republike Hrvatske u drugom krugu predsjedničkih izbora, koji se ocjenjuju kao najneizvjesniji do sad. Birači su odlučivali ko će voditi zemlju narednih 5 godina. Predsjednik Zoran Milanović ili predsjednica Kolinda Grabar-Kitarović. Biće jako gusto. Želim da pobjedi bolji. Onaj koji će voditi državu, onako, mislim, da bude samostalna, moderna. Bilo bi dobro. Da mali čovjek počne bolje živjeti, a da koliko oni mogu, on ili ona, napraviti, to bi bilo dobro. U Zagrebu je u pratnji supruga glasala aktuelna predsjednica kandidatkinja HDZ-a Kolinda Grabar-Kitarović. Ocijenila je kako je ovo dan ponosa za Hrvatsku. Svaki čovjek je važan i svaki glas je važan. Danas odlučujemo kako ćemo Hrvatsku imati u sljedećih nekoliko godina. Idemo zajedno graditi Hrvatsku koja će biti prosperitetnija, Hrvatsku u kojoj ćemo graditi bolje društvo i u kojoj ćemo svi biti odgovorniji. U hrvatskoj prestolnici glasao je i Zoran Milanović, koji je na biralište došao u pratnji supruge. Poručio je da se poraza ne boji, a pobjedi se raduje. Od ponedjeljka neće biti ništa bitno drukčije, ali korak po korak, dah po dah, osmijeh po osmijeh, bit će drukčije, bit će bolje. A na kraju se otkrilo da je komunjara i ostalo. Prilikom glasanja Zoran Milanović je verbalno napadnut. Dobar dan. Birajte ga. Da, volim. Ja, ne treba meni. Ajde, makni. Neću, zašto? Nisi mi predsjednici dao ruku. Ovakvi huligani me ne mogu zbaciti iz takta, to trpim i s tim normalno živim već 20 godina. Nema veze, ovo je slobodna zemlja. Tokom dana zabilježeno je nekoliko incidenata, a dosta je i prijava na kršenje izborne šutnje. Pravo glasa na ovim izborima ima 3 miliona i 860 hiljada birača u Hrvatskoj i inostranstvu, a drugi krug izbora pratilo je više od 24 hiljade promatrača. Neposredno po zatvaranju biračkih mjesta agencija Ipsos Plus Puls objavila je sljedeći poredak, a to je da Milanović dobija izbore sa 53% glasova, dok Kolinda Grabar-Kitarović 46% glasova. Mi smo i dalje u Zagrebu, Harise, ovi izbori su po mnogo čemu zanimljivi, a svakako su jedni od najneizvjesnijih. Zbog čega je važna funkcija predsjednika Hrvatske? Pa da, svi se slažu da su ovo najneizvjesniji predsjednički izbori do sada, a kada je riječ o samoj funkciji predsjednika države, pa on zapravo i nema neka velika ovlaštenja, međutim za građane je važno to, najvažnije da oni predsjednika, odnosno osobu za najvišu funkciju u državi biraju, neposredno biraju sami. Također, važnost ovih izbora se ogleda i u činjenici da se na jesen u Hrvatskoj održavaju parlamentarni izbori, tako da bi večerašnji rezultati zapravo mogli biti dobra slika raspoloženja kod birača. Dakle, kao što sam rekao, prvi rezultati se očekuju u 20 sati. Mi ćemo naravno sve to pratiti i sa rezultatima izbora se javiti u našem trećem dnevniku. A za ovo uključenje iz Zagreba, toliko. Vedrene,